Evo, upravo je završio sastanak na vrhu Europske pučke stranke, priprema za današnje Europsko vijeće. Razgovarali smo o temama koje se tiču i politike proširenja, nastavno ove odluke u Luksemburgu, otvaranju pregovora sa Makedonijom i s Albanijom, koje pozdravljamo. Mislim da su one dobre i poticajne, nastavno na prioritete bugarskog predsjedanja i na summit koji je održan u Sofiji u svibnju ove godine. Ostale teme, naravno da je ključno pitanje migracija, izradio sam jasan stav Hrvatske, da je dobro da krenemo u realizaciju drugog dijela dogovora sa Turskom, dakle i od financijskih obaveza od strane EU, dodatnu spremnost za davanje sredstava za fond za afričke zemlje, dakle jačanje vanjske dimenzije rješavanja migracijske politike, to je ono što je u ovom trenutku najbitnije, snaženje kontrole vanjske granice Europske unije, za Hrvatsku je to ključno, ukoliko su vanjske granice dobro čuvane, onda će nezakonitih migracija kroz naš teritorij pokušaja naravno biti sve manje. Očekujemo jednu danas vrlo dugu i dosta zahtjevnu raspravu. Bitno je da pokušamo ostvariti konsenzus jer je samo europsko rješenje koje će se svi pridržavati jedini način da idemo riješiti izazove koji su pred nama i koji su s nama zadnjih nekoliko godina. Očito je da će zbog demografskih trendova, siromaštva, ratova i nefunkcionirajućih država u Africi i na Srednjem istoku taj trend biti dalje prisutan. Bivši ministar unutarnjih poslova Rajan Kostović je u Saboru neki dan rekao da je samo pitanje dana kada će brodovi početi sa izbjeglicama i tražiteljima djela početi pristizati na hrvatske obale i da je bolje sad nešto učiniti nego tad za povratne kriza. Ima li takve opasnosti na neki od brodova početi izati u hrvatske luke? Za brodove ne, vi znate da po međunarodnom pravu kada se uoče takvi brodovi njih treba naravno odvesti do najbliže luke i to su međunarodne obveze. S te strane ne vidim da je ovakav scenarij koje spominjete realan. Je li Hrvatska među zemljama koje je kontaktirala Njemačka oko bilateralnih ugovora o vraćanju? Mi razgovaramo o poboljšanju 7 zakonskih prijedloga koji se odnose na reviziju Dublinske uredbe. Kao što znate, po toj uredbi moguće sklapati bilateralne sporazume koje bi omogućili kvalitetnu suradnju među državama članicama kad je riječ o toj sekundarnoj migraciji. Došlo je do određenih kontakata na diplomatskoj razini, ali nikakvih konkretnih dogovora niti pregovora o tome nije bilo. Gospodine premijeru, s obzirom su kolege pitale manje više sve što nas zanima vezano uz agendu samita, zanimalo bi me kako komentirate izjavu američkog veleposlanika jučer koji je izrekao na konferenciji za novinare da su oni, dakle Sjedinjene Američke Države, Hrvatsku do sada shvaćali zdravo za gotovo, da će sada malo više obratiti pažnju na Hrvatsku. Kako vi to komentirate? Imate li saznanja? Vidjeli sam natpise od nekim medijima da bi mogao general Matis, ministar obrane, došao u Zagreb neki natpis. Što se tiče odnosa sa Sjedinjenim Državama, mi uvijek nastojimo razvijati dobre odnose. Nisam vidio posebno tu izjavu, ali ono što je dobro da smo partneri u okviru Sjevernoatlantskog saveza. Postoji mogućnost da nakon ovoga samita koji će biti u Briselu za 15 dana Hrvatsku posjeti ministar obrane. I mislim da je dobro. Ono što je važno, moramo konačno dobiti odluku o ukidanju viznoga režima, to je ono na čemu radimo kontinuirano, to bi omogućilo jačanje gospodarskih odnosa, a partnerstvo i prijateljstvo tu. Je li ja vratiti to? Reci, ja ljudi kojih, oprostite? Da su baš završili u Njemačkoj, nemamo takav podatak. Hvala lijepo. Možemo li komentirati, je li činjenica da će se održati sjednica vijeća za demografsku revitalizaciju, je li to znak nekog primirja između Banskih dvora i Pantovčaka, jeste li sada uskladili svoje prioritete u politici? Kad nema rata, nema ni primirja. Dakle, ima ono što smo razgovarali da je normalno i dobro, ja sam to više puta rekao, Vijeće za demografsku revitalizaciju radi kontinuirano u sastavu aktivnosti moje vlade. Na sastanku u ponedjeljak pozvao sam predsjednicu Republike, sve nadležne ministre, raspravit ćemo brojne teme, puno toga što smo napravili do sada, evo imat ćete
sutra izglasavanje u Saboru zakona o dječjem doplatku, još 150.000 djece dobit će dječji doplatak. Prema tome, sve te mjere koje radimo su provjerene i sa fiskalne strane i sa konkretne strane, a bit će to prigoda da razmotrimo određene sugestije inicijative predsjednice Republike. Hvala vam. We hope.